Dobro večer, ovo je 53. game tutorial. Ovaj put po želji jednog od gledalaca ću pričati o tome kako da se naprave balončići sa nekim tekstom. Dakle, ti balončići mogu da se upotrebe za neki strip ili da se upotrebe kao neke notacije na nekim vašim slikama ili konkretno kao što je gledalac hteo da napravi notacije za neki njegov video tutorial. Dakle, kao prvo napravit ću novi projekat, File New. Vi u vašem projektu odaberite rezoluciju koju vi želite, ja ću ovdje staviti ovo 800x600 i bit će transparentna pozadina. Zatim ovdje u layerima napravit ću novi layer, također će biti transparentan. I za početak ću napraviti neku notaciju za video. S tim što ću prvo da postavim guide linije koje će da mi pomognu da lakše centriram notaciju za neki video, na primjer da bude na sredini. Kliknuću na Image, Guides, New guide by percent i postavit ću jednu horizontalnu na 50% i također jednu vertikalnu. Vertikalnu na 50%. I sada ću napraviti ovdje jednu selekciju. Aktivirat ću ovu opciju Rounded Corners da bi mi uglovi selekcije bili zaobljeni. Eventualno pomeranjem ovog slajdera možete menjati veličinu ovog, ovdje vidite, dela koji će biti zaobljen, dakle ili ovako četvrtasto skroz ili malo zaobljeno, stavit ću da bude malo zaobljeno i sada ću ovu selekciju da pomerim ovdje i da bi i uz pomoć ovih guide linija će biti selekcija snapovana na sredinu tačno. Zatim ću sa ovom svetlom plavom bojom da popunim ovu selekciju i napravit ću jedan border ovdje oko ove svetlo plave boje sa recimo tamnom plavom bojem, na primjer ovo, i kliknut ću na edit i kliknut ću na stroke selection. Namjestit ću ovdje recimo da mi linija bude 5 piksela debela, bit će solid color i kliknut ću na stroke. Evo, dobio sam tamno plavu liniju za okvir i kliknut ću na select i on, pošto mi selekcija više nije potrebna. I sada mogu sa tekstom ovdje da pišem. Tekst koji želim i naravno povećat ću slova i također možete uraditi što god želite. Možete promijeniti boju teksta, ajde recimo neka bude crna boja teksta. Tekst također mogu da pomeram, da ga postavim ovdje na sredinu i što je već potrebno. Koliki ovaj oblačić želite da napravite, zavisi od teksta. Ako imate više redova teksta, onda možete napraviti ovako veliki oblačić, ako imate samo jedan red, možete ga napraviti da bude uži. Evo recimo, opet, na primjer neki tekst i to je to, tako možete da napravite anotaciju. I recimo ovo je neki ovako grub primjer za korisnika koji je hteo da vidi tutorial kako se prave recimo ovako neki oblačići sa borderom. Također možete smanjiti i opasiti ovog layera tako da bi u videu ovaj okvir bio poluprovidan. Ovo se odnosi konkretno na korisnika koji je hteo da vidi tutorial kako se pravi ovako neki okvir sa tekstom, odnosno oblačić kako ga je on nazvao. S tim što još jednu stvar da mu kažem, najbolje je da napravi gotove template za, kao na primjer ovaj na primjer okvir, tako što će snimiti prazan okvir i file save as i sačuvati ga kao .exe file. I pošto sam ovo sačuvao kao .exe file, onda će također i layer, donji layer i ovaj gornji layer biti sačuvani kao zasebni layeri i eventualno neki tekst koji je ovdje ispisan. S tim što kada želite da koristite ovo u vašem recimo videu ili već nekom drugom projektu, u nekom, da ovu sliku obradite u nekom drugom programu, onda morate sliku snimiti kao na primjer PNG file. Dakle, file save as, na primjer PNG, to vam preporučujem taj format zato što podržava transparencije. Eto, to je bio deo
tutoriala za korisnika koji je izrazio želju da vidi kako se prave ovako okviri za video. I sad ću vam pokazati kako da napravite oblačić za strip. U nedostatku bolje slike iskoristit ću ovu sliku sa pticom i izgledat će kao da ova ptica nešto govori. Kao prvo napravit ću novi layer koji će biti naravno transparentan. I kliknut ću na ovu elipsasu selekciju i ajde ja ću malo da zoomiram. I napravit ću ovdje ovako recimo jednu selekciju. Zatim kliknut ću na Free Select Tool i kliknut ću na ovu ikonu ovdje, Add to Current Selection. Također možete držati Shift da biste to postigli. I sada ću da kliknem ovdje, ovdje i ovdje i zatvorit ću i da dobijem jedan ovakav oblik. I sada ću ovaj oblačić da popunim sa belom bojem i također ću i ovdje da uradim Stroke Selection. Probat ću sa 5 piksela, da ima kako će da izgleda. Odnosno, sa crnom bojom to treba da se odradi. Edit, Stroke Selection. Biće 5 piksela i Select None. Mogu eventualno da pomerim ovaj layer da ga pozicioniram tu gdje želim. I sada već mogu da ukucam ovdje neki tekst, na primjer evo, ništa mi pametnije nije palo na pamet. Evo, da ćemo da prebacimo u drugi red. I još što mogu da uradim je da centriram ovako po sredini da bude i da malo povećam slova. Dobro, i to bi bilo to. Također, ako planirate da pravite neke ovako fotostripove ili baš crtane stripove ili što god već da radite, nije loše da sačuvate na primjer samo ovako, da napravite gotove template za oblačiće za strip i da ih koristite kasnije više puta, da ne morate svaki put da crtate novi. To je bilo sve za ovaj put. Nadam se da je korisnik koji je tražio ovaj tutorial zadovoljan. Hvala na pažnji i doviđenja.